Vrijeme je za igru, već smo naoružali naše današnje goste. Zdenka, jeste li spremni? Ajme, sad je strah. Neće biti ništa strašno, pitat ćemo vas neke stvari o Ivi Robiću, vjerujem da se puno toga sjećate i vama ćemo dati prednost. Ako vi ne znate odgovor, onda Robi ima priliku preoteti bot. Jesmo li spremni? Krećemo. U kojem je gradu rođen Ivo Robić? U Garešnici. Samo pozvonite prije. Evo ga. Prvi točan odgovor za Zdenku. S kojim su pjevačem najviše uspoređivali Ivu Robića? Sa Frank Sinatrom. Još jedan točan odgovor. Koji je nadimak imao? Mr. Morgan. U kojem zagrebačkom baru je počela njegova karijera, odnosno u kojem je zagrebačkom baru počeo pjevati? Jel se sjećate kako se zvao bar? Pa ja mislim da je Ritz bar. Ne? Green Mill. Tako je, prvi točan odgovor za Robija, dobro. Koju je skladbu, glasovitu skladbu, snimio 4. veljače 1959. Morgan. Bravo. Kako se zove njegov duet s Anicom Zubović? Sanicom Zubović? Uh-huh. Je li Zrinjevac, je li to? Ne, Crne nešto. Ima sa Selvirom Bočom, ima sa da, ne mogu se sjetiti. Crne marame, viš, ne bi znao. Evo, nikome ne ide bod. Kako se zove film u kojem je Ivo Robić prvi puta glumio? Ljubav i moda. Ljubav i moda, redatelja Ljube Radičevića. U kojem mjestu je izgradio kuću na moru? To znate. U Isićima. Naravno, i kako mu se zvala pokojna supruga? Gospođa Marta. Evo, Zdenka je pobjedila u našem izazovu. Ovo mi je najdrže gubljenje ikad. Ali ja sam sigurna da je i Robi znao sve te odgovore.